ovdje nas sedmero zastupnika potpisali da tražimo točku dnevnog reda uvrštavanja u vezi štrajka srednjih škola. Znači i komplet situacije u školstvu. Evo i sami ste čuli da je najavio sindikat osnovnih škola također, da će ići u štrajk. Evo ja ne bi dugo, imate ovdje priopćenje, znači išli smo svi nas sedam kao ljudi, znači kao roditelji, ne kao, da ne bude da je ovo neka politizacija, da mi ovdje kupimo političke poene. Znači ovo je bitno, evo vidite da su i roditelji podržali. Da, znači vlada neće da sjedne sa sindikatom, tu je problem. Hoće li oni njima usvojiti ili neće, ali mi tražimo od vlade da sjedne sa sindikatom. Evo ja bih se priključio ovim tvrdnjama i postavkama koje je kolega Gupin iznio. Znači, mi smo kao zastupnici oporbeni skupštine županije Zapadno-Hercegovačke, znači, zatražili točku dnevnog reda stanje u školstvu, inače sa osvrtom na štrajk sindikata u srednjim školama, mada ima problema i u osnovnim školama. Ovih dana je bio neki sastanak, znači, ministrice prosvjete sa sindikatom osnovnih škola, umjesto obrnuto, umjesto da bude sastanak sa sindikatima srednjih škola, ona je imala, da, i taj sastanak je bio potreban, ali mislim da je bio prioritet sindikat srednjih škola. Evo, ja se nadam da će danas skupština i predsjednik skupštine i vlada uključiti ovu točku dnevnog reda, jer stvarno se po ovom pitanju ima dosta toga reći. Mi smo ispred HSP dr. Ante Starčević već dali svoje priopćenje i svoje mišljenje, znači da podupiremo sve prosvjetne djelatnike i evo i mi ovdje oporbeni zastupnici u Skupštini županije Zapadno-Hercegovačke tražimo da ovo bude posebna točka dnevnog reda, jer smatramo da je obrazovanje jedan stup i ključ društva i kao tako mora se pristupiti tome. Vidimo da već 20 dana, znači 13 radnih dana, nije se sjelo. Zašto? Mislimo da je to samo nezainteresirano za obavljanje svog dijela posla. Toliko. Ja bih dao samo potporu sindikatima i poruku da budu ujedinjeni i da izdrže do kraja. Ako imate neka pitanja, osobno? Recite nam, kazali su nedavno da je izmiren veliki dio dugovanja županije Zapadno-Hercegovačke, negdje oko 15 milijuna da je uplaćeno. Na koji način se došlo do tih novaca i kako je jedan put pronađen taj novac za uplatu tih dugovanja? Evo, gospodine Marić, ako ja mogu govoriti, znači ja sam već išao sa priopćenjem kluba HDZ 1990 da se proračun puni odlično. Evo, danas je i rebalans proračuna, bit će 6 milijuna i nešto više nego smo predvidjeli. Po mojim saznanjima bit će čak i više. Bit će i preko 100 milijuna, znači novaca ima. Zašto se ministar i vlada odlučili sada plate svi 15,5 milijuna? To je druga stvar po meni, što nisu lani platili 5 milijuna, što su sad čekali odjednom. Ja mislim čak, ako hoćete da je ovo vezano čak i sa štrajkom, da mogu reći da su potrošili novce, da nema za povećavanje plaća, a moje osobno mišljenje je da je trebalo svima u županiji povećati 10% plaću, ja sam to tražio, ne 5%, zato što sami znate, idete u trgovinu, mješovite robe, sve je poskupilo. Znači plaće od 2010. u našoj županiji su možda, kako se razumije, 7% otišle, a otišlo je po meni sve ostalo, životne namirnice i sve, da ne sad ne nabravam, barem 50 do 100%. I to je bilo po meni ne samo prosvjeta, znači svima je trebalo po meni povećati, a isto tako prosvjetu podržavam, jer ako sam shvatio, oni su 9. od svih županija u federaciji po primanju. A mi smo ipak, mi se hvalimo da smo jedna od razvijenijih županija, to je predsjednik vlade više puta izjavio. Po meni zato da su mogli podigli plate prosvjetu. Hvala. Smiješno je koji je iznos to na mjesečnoj razini. Znači iznos koji traži sindikat strukovnih škola je 70.000 maraka na mjesečnoj razini, to je znači oko 800.000 na godišnje. Mislim da se taj novac može naći i izdvojiti da bi se zadovoljilo njihovi zahtjevi. Nema naše Hrvatske TV FC Bosne maratona koju mi dajemo 400.000 maraka, ali još jednom to sam izadnji put ponovio. Eto, prati nas, našu čisto Hrvatsku dupaču, pa hvala im. Znači, ja sam ovdje izašao ispred nas sedam kolega oporbe, gdje oporbe koji nismo radili deo PIH. Tražimo točku dnevnog reda, evo ja ću početati službeno, stanje u školstvu s naglaskom na štrajk u srednjim školama. Ja sam na kolegiju glasao za onaj dnevni red, ovdje prije 10 dana, od tada se situacija promijenila.
Znači ja neću ovdje vam čitati obrazloženje, jer svi ste ga dobili, kolege zastupnici, izašli u medijima, dobila je ministrica, evo hvala, vidim svi su tu, osim mog podnavnika ministra gospodarstva, koji baš ne bude dolazi na skupštinu, dobro. Dobro, treba nam se proračuna, bit će i riječno kasnije. Znači ja vam neću ovdje čitati, samo ću vam reći moje mišljenje, a neću obrazloženje čitati, evo imate ga svi tu, da ne bi sad to duljili. I to tražim ako može da bude to, znači četvrta točka dnevnog reda posle COVID-19. No imamo danas jako bitnu točku dnevnog reda, rebalans proračuna. I da i ostalo su normalno važne. Mislim, evo ja sam, ovdje je to navedeno, ja kao ovo ja ću vam reći kao čovjek, roditelj koji ima djecu u srednjoj školi, sad sam i na fakultetu, nije mi jasna vlada. Znači, neću vas uopće, jesu li sindikati u pravu? Ali nije jasna vlada koja je ipak odgovorna u ovoj županiji. Prvi put kako se ja vidim i pratim da su i roditelji podržali sindikate, ne kao sindikate, nego zbog djece. A svi smo mi ovdje zbog djece. Znači da se djeca... Znači vlada mora sjediti. Šta će se on dogovoriti? Hoće li vlada prihvatiti? I on je nikako problem da vlada kaže nemamo novaca, jer ja sam shvatio ovdje da čak nisu novci u pitanju, kolektivni ugovori i neki koeficijenti za profesore srednje škole. Da je to čak bitnije od para, da se u medijima većinom spominju ti novci. Evo ja ne bih dužio, znači mi nas sedam potpisali smo, dobili ste svi, nismo ovdje išli kao klubovi, jer uopće da ne bude da je to neko, da mi neke političke poene kupimo svi sedam zajedno, nije bitno koje u kojoj stranki, tražimo točku dnevnog reda i mislim da vlada nami kao zastupnici, jer smo mi najodgovorniji kako to Bog shvaćao. Znači mi smo izabrali ovu vladu. Mi smo odgovor, ja prvi dobivam od roditelja upitnik, ja vam kažem, ja nisam u vas, ali kad ti si gore zastupnik i ti si bo, i ti moraš o tom se misli. Ja to mi pohvala. Zahvaljujem zastupniku Bukomiru. Predlažem da nam se ministri razumije kratko. Lijepo zdrav svima. Prije svega, ja nisam do prije pola sata znala za ovu vašu inicijativu, jer s vremenom sam ovih dana na TV i nisam pratila ni medije. Zbilja, ovo je prva informacija da tražite točku dnevnog reda. Tako da bi ja vas molila da budete malo suzdržani do sljedeće sjednice Skupštine gdje ću vam sve što ima veze sa obrazovanjem i sva nekakva vaša po mom razmišljenju potencijalna pitanja složit ću u konkretno nešto i nekako izvješće. A ja vam sad mogu samo kazati ono što sam pretpostavila da ćete pitati tih par osnovnih stvari, mislim da će to biti i ona nekakva goruća pitanja i sva ona pitanja koja ste vi planirali, ja ne mislim. Uostalom, kasnije možete slobodno pitati dalje. Znači, držite se onih, bar onog dijela kako mi je rečeno u ministarstvu, jer ljudi, imam ljude koji su zaduženi da prate informacije koje su nam bitne, na koje moramo odgovoriti. To je visina plaća za razliku od onog što vi, kolega zastupniče, mislite. Ovom štrajku je razlog, jedini razlog plaća, što su oni više navrata naglasili. Oni su zadnjim pregovorima tražili povećanje od 5% tada, to je bio 9. mjesec, 5% za Uskrs i 5% prvi 9. Na što im je taj tim ljudi koji je bio u tom slučaju i na tom sastanku je bio gospodin predsjednik, gospodin dopredsjednik, kolega gospodin Tomo, ja i pregovarali, dogovarali smo s njima i rečeno je da se 5% može odmah... Povreda poslovnika, predsjedniče. Nismo, nije ovo točka dnevnog reda da ministar iznosi sad samo pričamo o točku dnevnog reda. Znači, prijatelj točka dnevnog reda pa ćemo pričati tako mu što sad pričaju. Vi sad pričate kada smo usvojili točku dnevnog reda, ministrice. Hoćemo da sam ona isto pustio da objasnite malo duže iz razloga što kada se ministrica kratko dodati da imamo poslije usvojanje dnevnog reda i zaključka pitanja. Znači, ono što stvarno ću probati skratiti, jer ako se ovo skrati, ne može. Znači, tražili smo od ministara, i ovo su informacije doslovno od ministara, županija zapadno, u stvari tu visinu plaće znate, ovo je oblik plaće, odnosno iznos koji je izračunat u sve četiri, odnosno pet županija na isti način. Županija zapadno, Hercegovačka plaća, plaća u srednjim školama je 1170 maraka i 90 penika bez poreznog odbitka. Ista stvar je sa županijom Posavskom čiji je iznos 1171 marka i 20 penika, Herceg-Bosanska 1151 marka, županija Središnja Bosna
1131 marka i Hercegovačko-neretvanska županija je 1226 maraka. E sad, vjerujem da bi to bilo trošenje vremena skupštine, kako je kolega zastupnik rekao, ali ja stvarno moram naglasiti da je po nekim istraživanja OECD-a i izvješća Svjetske banke za 2016. godinu, potrošnja po učeniku u osnovnoj školi po županijama se kreće od 2000 maraka do 4300 koliko ima naša županija. U to su uračunati, znači iznosi plaća svih djelatnika u županijama, besplatni udžbenici, besplatan prijevoz, digitalizacija sustava, mi smo u digitalizaciji srednjoškolskim profesorima, srednjih strukovnih škola, osigurali laptope. Ovo je nešto da je točka dnevno meda, ovo mi nije jasno predsjedniče, ovo prekoma da Evo, ja ne znam. Mašta sad, ministrica ima, ako uspijete točku dnevnog reda, ovo će sve mogu samo reći za 10 minuta. Replika, molim vas. Može, evo. Ja vam još jednom kažem, predsjedniče. Ministrica sad priča kada smo usvojili tu točku dnevnog reda. Evo vam prijedlog. Usvojite točku dnevnog reda za 5 minuta, će nam ministrica to ispisati, mi ćemo možda nešto pitati, to je to. Ovo nije sada po meni. Da ona sad, da nam čita ovdje pola sata te podatke, to je trebalo napraviti točki dnevnog reda. I ne bi razloga zašto mi 5 minuta ne bi usvojili tu točku dnevnog reda i raspravo evo da nam to ministrica sve objasni. Kaže da i na idućoj skupštini. Nažalost, ja se bojim da će ovaj štrajk trajati do nove godine, do raspusta zimskog. A ako imamo trend, ja već slušam na radio, ovi privatni, ovi već spremaju maturante za fakultet. Znači, oni imaju rupu u Zagrebu. Znači, evo i ja sad raspravljam. Znači, samo traži da se ovo stavi na dnevni red, a ministrica može kasnije na točki dnevnog reda da nam to objasni. To sam htio reći. Hvala. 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 Da li se još nekada za raspravu? Dobro, uključujem raspravu. Znači, ako sam dobro razumio, vi tražite da ste se dopis da bude točka dnevnog reda. Mislim se da je dožila da što smatra da ne treba još nije očekivala, da se dovoljno vremena, ali svakako imamo tu zaključka pitanja i prijedloga. Dobrodošli zastupnice, izvolite se. Prvo ćemo glasati da li da se točka stranjiška uzmeta na odnosno na strajk stavi na dnevni red. Onda ćemo glasati. Znači, ko je za to da se stanja školstvo, onda smo na štrajk, stavi na dnevni red? Za. Ko je protiv? Ima li neko suzdržan? Konstatiram da smo većinom glasova odbili taj prijedlog.